Dao Bog dao Šokšoviću bane, da nam sreća sad po tebi svane. Zdravo bane, zdravo diko naša, u tebi je prava nada naša. Tim riječima su me dočekivali na mojim putovanjima kroz Hrvatsku. Zašto? Zato što sam u 19. stoljeću napravio neke stvarno važne stvari. Za početak pokrenuo sam gospodarstvo. Zagreb, Rijeka, Karlovac, Osijek, Vukovar, svi su živnuli za vrijeme moje vladavine. Jeste li se kad vozili vlakom? E pa, prve željezničke pruge na ovim prostorima izgrađene su u moje vrijeme. Moja ideja je bila da se vlakom povežu Vukovar, Vinkovci, Zagreb i Rijeka. Osim toga, uveo sam hrvatski jezik u upravu i škole i podupirao ilirski pokret. Koji se jezik govorio prije? Njemački. Kontinentalni dio današnje Hrvatske bio je dio Habsburgske monarhije i Hrvatska je bila rastrgana između Beča i Budimpešte. Bila su to komplicirana vremena. Ja sam zapravo čitavog svog života služio austrijskog kralja. A da, nisam se predstavio. Ja sam Josip Šokčević, baron, ban, podmaršal. Živio sam od 1811. do 1896. Punih 85 godina. Uzbudljivih 85 godina. Rođen sam ovdje, u Vinkovcima. Volio sam Vinkovce i često sam za života svraćao ovamo i kao vojnik i kao ban. Ali hajdemo redom. Ovdje sam završio pučku školu. Tako se onda zvala osnovna. I dva razreda realke. Tada se tako zvala gimnazija. Sa samo 12 godina poslali su me u vojnu akademiju u Bečko Novo mjesto. Tu je počela moja vojnička karijera. Za života sam nosio razne titule. Kada sam izašao s akademije, prvo sam bio zastavnik, pa poručnik, pa nadporučnik, kapetan poručnik, major, potpukovnik, podmaršal, general bojnik i na kraju hrvatski ban. Biti ban značilo je biti na čelu uprave vojske i sudstva u ovim krajevima. Ja sam zapravo bio kraljev zamjenik i predstavnik u ovim krajevima. Jedina osoba iznad mene u hijerarhiji vlasti je bio kralj. Tako da su me često nazivali pod kraljem. Moj put do te titule bio je dug i mukotrpan. Moja karijera je imala mnoge uspone i padove. Ali godina koju najviše pamtim je 1848. I nisam jedini koji ju pamti. Bila je to važna godina za Europu. Zovu je godina revolucije. Te godine gorjelo na sve strane iz različitih razloga. Počelo je na Siciliji, ustankom protiv Bourbonske dinastije. Zatim u Parizu. A onda su počeli problemi unutar Austrijskog carstva. Talijani rade na ujedinjenju, a Milano i Venecija žele van iz Austrije. Mađari se također dižu, tražeći jači položaj u carstvu i veću dominaciju nad Hrvatima i Rumunjima. Ja sam te godine dobio zahtjevan vojnički zadatak, slomiti bunu u Veneciji, koja je bila glavno mjesto otpora austrijskoj vlasti. Zadatak sam naravno izvršio čvrsto i časno. I godinu dana nakon toga nagrađen sam za vjernost kruni. Tada sam postao general bojnik. To je vjerojatno bila najvažnija bitka u mojem životu. Nakon toga služio sam u raznim krajevima kraljevstva i branio kralja. Kao vojnik prošao sam gotovo čitavo kraljevstvo. Služio sam u Saskoj i u Petrovaradinu, u Sibinju, Lavovu, Petrinji, Mitrovici, Zemunu, Banatu. Pa nema gdje nisam bio. 10 godina poslije, kada je tadašnji hrvatski ban Josip Jelačić obolio, car Franjo Josip me imenovao njegovim zamjenikom i poslao u Zagreb. Kada je ban Jelačić umro, ponovo sam premješten
i tad sam postao zapovjednik banatskog generalata u Temišvaru u Rumunjskoj. Uz brojna carska i vojnička odlikovanja 1860. uzvišen sam u stalež austrijskih baruna. A kasnije te iste godine proglašen sam za hrvatskog bana i vraćam se u Zagreb. Za vrijeme mog banovanja održan je najveći hrvatski sabor na kojem su donesene važne odluke, a koje su ciljale većoj samostalnosti Hrvatske. A upravo zahvaljujući meni suprotstavljene političke stranke odlučili su surađivati. To je bilo vrijeme Ljudevite Gaje i njegove Danice Horvatske, Dimitrija Demetera, Josipa i Jurija Strossmayera, Ivana Mažuranića, Ivana Kukuljevića Sakcinskog, Janka Draškovića. Tada su, na primjer, uređeni odnosi Hrvatske s Ugarskom. Uređeni su odnosi veleposjednika i bivših kmetova. Liberalizirana su neka građanska prava, kao, na primjer, pravo na točenje alkoholnih pića, mlinarenje, lov, brodarenje. Osigurana je vjerska i nacionalna ravnopravnost građana. Tad je osnovana akademija. A razvoj školstva i prometne povezanosti postao je prioritet. Zbog bečke politike dio njih nije mogao biti sproveden. Ali, tako vam je to u politici. Da li vam je poznata ova zgrada? Da, to je zagrebački HNK. Ali prije nego li je na tom mjestu izgrađeno kazalište, tu je bila poljana. Na toj poljani sam 1864. organizirao prvu dalmatinsko-hrvatsko-slavonsku gospodarsku izložbu. Bila je to velika stvar. Jer u vrijeme kada nije bilo interneta, televizije i radija, ovakve izložbe su bile mjesta razmjene ideja i pokazivanja novih gospodarskih dostignuća. Da li prepoznajete ovo? Podizanje spomenika Banu Jelačiću, koji je danas simbol grada Zagreba, pokrenuo sam upravo ja. Ustani bane, Hrvatska te zove, zove. Ustani bane, Jelačiću. Da, to su bila divna vremena. A onda se 1866. dogodilo nešto preko čega nisam mogao prijeći. Car je pregazio obećanje koje mi je dao da ćemo mi Hrvati sami na ravnopravan način urediti naše odnose s Mađarima. Umjesto toga prepustio nas je Mađaronima. To je za mene bilo neprihvatljivo. Takve nepravde više nisam mogao trpjeti i zahvalio sam se. Jer ako ne mogu kako ja hoću, neću ni kako drugi hoće. Ovako je poštenije i časnije po mene. Uglavnom, nakon toga ja sam trenutno dao ostavku. Bio sam pozvan na krunidbu cara Franje Josipa u Budimpeštu. Nisam htio otići na to slavlje. Ali kao vojna osoba, na kraju sam morao po dužnosti. Tu moju malu neposlušnost nisu mi nikad oprostili. I godinu dana kasnije razriješen sam vojničke dužnosti. Nakon toga, povukao sam se u Beč, gdje sam proveo svoje posljednje dane, pomalo zaboravljen, ali ponosan na sve što sam u životu postigao. Umro sam 1896. godine. A više od 100 godina poslije, moji su posmrtni ostaci preneseni ovamo u Hrvatsku, u moje Vinkovce, gdje se i danas nalazim.